Za otrežnjenje su Kukuriku koaliciji bile potrebne 2 godine. Danas predizborni slogan visoku nezaposlenost zamijeniti visokim BDP-om zvuči kao da ga je smislio Grumf iz Alana Forda. Jer kopajmo malo po vlastitim ranama i utvrdit ćemo da je trenutno nezaposlenih 356 tisuća. I do kraja godine će rasti ono što ne smije rasti i padati će ono što ne bi smjelo padati. Ako se nastavi ovakvim tempom, u koloni nezaposlenih bit će do kraja 2013. godine, dakle za mjesec dana, 370 tisuća hrvatskih građana. A na proljeće iduće godine nezaposlenost će se približiti magičnoj granici, predviđaju ekonomski stručnjaci, od 400 tisuća. Zato ruku na srce, ovaj slogan visoku nezaposlenost zamijeniti visokim PDV-om doista zvuči kao neslana šala, kao crni humor, i to opori crni humor. Da su taj slogan smislili laburisti, premijer Milanović bi nam sigurno predbacio da smo zlonamjerni politikanti. Zločestan valjda i zato što sam se usudio zaviriti u obećanja Kukuriku koalicije od prije nešto više od 2 godine. Kad je bilo manje nezaposlenih i kad se narodu činilo da će doista nova vlast, koja je imala vremena za temeljite pripreme, smanjiti visoku nezaposlenost i povećati stagnirajući ili u to vrijeme blago padajući BDP. No 2 godine nakon dolaska na vlast, u pola mandata, članovima Vlade i samome predsjedniku Zoranu Milanoviću ne padaju na pamet prije spomenute pošalice. Posljednjih tjedana čuju se trezvene izjave. Ni u 2014. građani neće živjeti bolje. Zašto onda građani plaćaju Vladu ako neće živjeti bolje? Ne zato, podučavao nas je jučer ministar financija Slavko Linić, što se kriza ne može riješiti pritiskom na dugme preko noći. Dugotrajan je to i težak posao za koji su potrebna mnoga najbolja ljudska i stručna svojstva te naravno znanja i iskustva. U raspravi o zakašnjelom rebalansu proračuna ministar Linić je nekoliko puta spomenuo da će Vlada reformirati primjerice zdravstvo koje je u potpunom kolapsu. Zar smo doista nestrpljivi nezahvalnici koji traže rezultate preko noći? Nismo naravno. Tražimo rezultate nakon 730 noći i dana. Znači ne preko noći, nakon 730 noći i dana. Tražimo barem naznaku pomaka na bolje u pola mandata aktualne Vlade, koja jest naslijedila, svjesni smo, ne kosture, već kosturnice u raznim ormarima. Ali za otkrivanje i zakapanje tih kosturnica bilo je dovoljno vremena. HDZ je zbog lošeg vođenja države izgubio vlast i postaje uistinu i kontraproduktivno, čak i nepristojno na svaku kritiku odgovarati. Krivi su oni prije nas. Upravo se predsjednik Vlade Milanović u nastupnom govoru ovdje za ovom govornicom svidio javnosti zbog tvrdnje da se njegova Vlada neće vaditi na grijehe svojih prethodnika. Rečeno pogaženo. Do sada, danas je novi dan, dan idealan za promjenu i retorike i načina upravljanja državom. Znao sam i zato zapisao, verba volant scripta manent, riječi odleću zapisano ostaje, da će članovi Vlade i projekciju ovoga proračuna nazvati realnim, jedino mogućim te socijalno razvojnim. Koji to proračun u posljednjih 15 godina nije to bio? Jer uprkos svim tim kolonama brojki, proračun je najznačajniji politički akt Vlade te stranaka na vlasti. Proračun otkriva karakter vlasti, svjetonazor, ideologiju, izraženu brojkama. Mogu ministri ili šef Vlade s govornice danima i mjesecima grmjeti da su socijalno osjetljivi te da su primjerice naukom i znanjem vođeni, mogu grmjeti da proračuna koji ih najčešće demantira,
mogu grmiti, pardon, do proračuna koji ih najčešće demantira. I Vlada Zorana Milanovića se zaklinje, kao što su se zaklinjale i sve do sada Vlade, u znanje, kreativnost i vlastitu pamet. Ozbiljnost tvrdnje da nas samo znanje, uz naravno predani rad, mogu izvući iz krize, demantiraju brojke iz debele proračunske knjige. Znanosti i tehnološkom razvoju vlast će srezati 40 milijuna kuna. Dokaz je to da se znanost i začudo tehnološki razvoj tretiraju u Hrvatskoj kao potrošnja. Proračunska politika ima i stabilizacijsku funkciju, postizanje stabilnosti cijena, visoke stope zaposlenosti i stabilne prosperitetne stope rasta. Jednako kao i u 2012. tako i u 2013. godini bila je na djelu promašena proračunska politika. Jedini zabilježen rast bio je rast cijena, naročito energenata koji su poskupili više od 30%. Poskupljenje struje, plina i grijanja potaknulo je skok cijena motkom. Ponovo imamo daleko najskuplju hranu u okruženju. Ponovo će hrvatski građani, da bi preživjeli, puniti živežnim namirnicama prtljažnike svojih automobila u Sloveniji, Mađarskoj, Italiji, Bosni i Hercegovini ili u Austriji. Osim što će puniti prtljažnike svojih automobila špecerajom, Hrvati će puniti slovensku, mađarsku, talijansku i neke druge državne blagajne. Ne svojom voljom, već voljom i odlukom hrvatske Vlade. Da, proračun je prije svega politički dokument koji otkriva programe i nakane vlasti. I u 2014. godini hrvatska Vlada zauzima ekonomsku strategiju koju su uspješne države zaobilazile u velikom krugu. Ne samo vlade u Europi, u Europskoj uniji, već i vlade širom svijeta počele su na početku krize uviđati potrebu za pokretanjem i državne i osobne potrošnje kako bi pomogle gospodarstvima da se oporave ili da u najmanju ruku spriječe porast nezaposlenosti i propadanje poduzeća. Takvi se planovi potrošnje radi oporavka privrede često nazivaju keynesijanskim poticajnim planovima. Ne samo da su se Sjedinjene Američke Države njima koristile nakon velike svjetske depresije, nego su u ovom i mnogim europskim zemljama prakticiranom teorijom zabilježili najveći mogući rast s najmanje rizika, naročito za građane, koji su potrošnjom omogućili stvaranje novih radnih mjesta, a time naravno veću zaposlenost, koja se može postići i deficitom i vanjskim dugom. Provjerena teorija ne zanima hrvatsku Vladu koja radi suprotno. Naravno da je bitno, kao što sam rekao u jučerašnjoj raspravi o rebalansu proračuna za 2013. godinu, na što se troši novac izvučen iz čarapa hrvatskih građana i važno je na što se troši često skupo posuđeni novac. Mnoge su se zemlje izvukle iz krize povećanim, ali strogo kontroliranim deficitom i dugom središnje države. Ali te su države imale i hrabrosti i programe i ideje što proizvoditi i tržište na koje su plasirali proizvedenu robu. Hrvatska je Vlada 2013. potrošila ne na reforme, ne na strateške projekte, ne na investicije, već na lutanje. Početkom godine se odrekla velikih javnih investicija, hrvatskog New Deala, s obrazloženjem da država ne treba i ne smije biti veliki ili najveći investitor. Okrećemo se, govorili ste, privatnome sektoru i stranim ulaganjima, kojih nije bilo, niti ih je zasad na pomolu. Iskustvo s gradnjom Zagrebačke zračne luke svjedoči tko to sa razvijenoga europskoga zapada kani investirati u Hrvatskoj. Tvrtke koje nemaju novca. Umjesto da se okrenemo istoku, azijskim zemljama kojima smo daleko interesantni nego Europi i Sjedinjenim Američkim Državama. Nadam se da će nakon razgovora s Kinezima premijer Milanović uspostaviti ozbiljnije kontakte i s primjerice bogatim Kazahstancima koji već duže traže suradnju. I kako izgledaju brojke u prijedlogu proračuna za 2014. godinu? Neoptimistično. Rashod iznosi 130,5 milijardi kuna i već je čak za 3,7 milijardi nego ovogodišnji proračun koji je rezultirao s deficitom većim za 60% od planiranog. Ponovno zemlje Europske unije idu drumom, a mi šumom. Dok su vlade Europske unije uspjele srezati proračune u prosjeku za 6%, Hrvatska proračun povećava. Ali ne na račun značajnijeg rasta, već na teret deficita. Što pak sugerira nova
skupa zaduživanja. Na čemu su države Europske unije srezale budžete? Na reformama socijalne politike i reformama državnog aparata koji je učinkovitiji, manji i jeftiniji. Kod nas je državni aparat skuplji, veći, antipoduzetnički. Hrvatske birokracije groze se i strani ulagači. Da bih ilustrirao nerealno budžetiranje, podsjetit ću vas da je država prije 10-ak godina imala javnu potrošnju na razini od 80 milijardi kuna. Usprkos tomu što se razina usluga koja pruža država nije povećala. U zdravstvu je primjerice čak i smanjena. Trošak za usluge je zbog razno raznih razloga povećan za 50 milijardi kuna. Dio tog povećanja su kamate na dug, a dio članarina 4,4 milijarde kuna. No opet se radi o povećanju 50% budžeta iz 2002. ili 2003. godine. Dakle, usprkos obećanjima nema značajnijih ušteda. Prihodi pak su temeljeni na optimističnim procjenama Vlade o rastu BDP-a. Koliko je planirani rast? Za sada čini nam se iz ove perspektive, ovoga osreća i ovoga iskustva 1,3%. No podsjetit ću vas da je i proračun za 2013. godinu temeljen na, ustvrdili smo u lanjskoj raspravi, odveć optimističnim nerealnim stopama rasta od 1,8%. Umjesto rasta od 1,8% hrvatski će BDP se strmoglaviti na minus 0,8%. Minus je to od 2,6%. Može li se postići u idućoj godini stopa rasta od 1,3%? Vlada kaže, kao i lani, može. Na čemu vlada taj optimizam? Na temelju povećanja međustope PDV-a s 10 na 13%, viših prihoda zbog fiskalizacije, te zbog viših trošarina na duhan. Planirani javni dug u 2014. godini iznosit će 62% BDP-a. U proračunu za 2014. godinu nema jasno naznačenih mjera za gospodarski oporavak. Osim ako se one ne naziru riječima ministra Linića, dižemo ruke od privatnika, Vlada će sama ostvariti rast BDP-a. Ministar financija rekao još jednu znakovitu rečenicu o ovome proračunu. Nisam siguran da će Brisel prihvatiti naš proračun. Koji iz Sabora ide u eurobirokratske škare? Svi oni koji misle da će Brisel imati obzira prema problemima građana grdno se varaju. I Briselu, kao i MMF-u, najveći je, ili neću pretjerati ako kažem jedini važan interes, kako vraćati dug. I 2014. bit će za veliku većinu hrvatskih građana stresna godina. Kad bismo u 2014. živjeli jednako loše kao u 2013. imali bismo razloga za zadovoljstvo. U 2014. po svim pokazateljima, po projekcijama iz ovoga proračuna, živjet ćemo gore nego što živimo danas. Hrvatski laburisti, Stranka rada, za iduću godinu pokrenuli su jednu akciju koja je sljedećeg sadržaja. Žene i muškarci, radit ćete 56 sati tjedno na određeno vrijeme do 67. godine života bez ugovora na kupone. Voli vas vaša vlada. Imamo jedan papir na kojem se građani potpisuju podršku vlade za ovakve mjere. Do sad nitko nije, akcija počela, nitko nije potpisao. I na samome kraju, kad smo imali tu akciju, kad smo započeli tu akciju, u Bjelovaru je jedan građanin vratio jedan poklon Kukuriku koalicije, a to su maramice, vjerojatno za brisanje suza, na kojima piše pun mi je nos, praznoga džepa, i zamolio je da to predam gospodinu premijeru. Hvala lijepa. Hvala i vama. Idemo na replike. Prva replika i poštovani zastupnik Darko Milinović. Hvala lijepo gospodine predsjedniče. Pa kao što ste i rekli o današnjem proračunu, nismo čuli gotovo ništa. Trebali smo čuti nešto o njegovoj socijalnoj osjetljivosti, pa kad sad gledam ovaj proračun, onda vidim da je iz stavke proračuna izbačena stavka ortopedskih pomagala i posebno skupih lijekova. To je toliko samo dio o socijalnoj osjetljivosti ovoga proračuna. Razvojna komponenta, čuli smo da bi se trebale javne investicije, da bi trebale javne investicije pridobiti izlasku Hrvatske iz krize. Samo u zdravstvenom sustavu, odnosno na 2011. godinu, izostalo je pola milijarde kuna
investicija u zdravstvu. Prošle godine proračun je uspio u jednoj komponenti, a to je ono što sam rekao, očuvanje pozicije domaćih tvrtki na domaćem i stranom tržištu, jer su zadržali kreditni rejting. No međutim, ove godine vidjeli smo i da je taj kreditni rejting na razini smeća, dakle nisu pomogli ni pozicijama domaćih tvrtki na stranom i inozemnom tržištu. Pa kada smo o transparentnosti ovoga proračuna govorili, pogledajte, imate ovdje odluku bivše HDZ-ove vlade za nabavku dva ECMO aparata, svaki košta 500 000 kuna. Sada 35 aparata ECMO košta 1 500 kuna. Toliko o transparentnosti. Zašto je tu, ako je, izbjegnut ured za javnu nabavu? Platili su to 37 milijuna kuna, a po svim pretpostavkama to je trebalo biti plaćeno negdje oko 17,5 milijuna kuna, pazite, nepotrebnih aparata. E pa sad, nema više vremena, kada je gospodin predsjednik vlade predstavljao proračun i kad zna ovako arogantno odgovarati na pitanje, onda mi je pala na pamet ona Lincolnova kada je rekao, znaš, svi misle da si nesposoban. Hvala vam lijepa. Savjetujem da prestaneš govoriti. Hvala da lijepa. Svaku sumnju. Hvala lijepa. Odgovor na repliku, poštovani zastupnik Branko Vukšić. Uvaženi kolega Milinoviću, kada sam govorio o reformama, vi ste govorili sada o reformi zdravstva, pa ne znam, jučer sam nekim kolegama i pokazao sam na Hrvatskoj televiziji kako će izgledati reforma zdravstva. Tu je jedan biciklist koji vozi gospođu, izgleda da će nam zdravstvo izgledati hitna pomoć upravo ovako. Međutim, moglo se napraviti reforme. Recimo, imamo u Hrvatskoj 186 agencija i fondova. Agencija za opremu pod tlakom, zadužena za sigurnost ljudi i okoliša, ima budžet od 4 milijuna 800 kuna. To je cijeli budžet. 4 milijuna i 400 tisuća kuna ide na plaće, 320 tisuća na vozni park i 60 tisuća kuna na informatizaciju. Sad je pitanje koliko takvih agencija od ovih 186 je sami sebi svrha. Mnoge te agencije. Da se analiziralo te agencije nekoliko mjeseci i da se napravilo u tim agencijama reda, sasvim sigurno da se ne bi trebalo znanosti uzimati 40 milijuna kuna. Znači, moglo se napraviti daleko više, samo da je bilo volje i želje.